podijeli odgovornost da se na pravičan način pokaže prava solidarnost svih država članica, pri čemu korektivni mehanizmi idu za tim da osiguraju dugoročno prihvatljivo rješenje i istinsku europsku politiku. Zalažem se i za jačanje Europskog ureda za podršku azilu, Agencije Europske unije za azil, te sustava Eurodaca. Hvala vam lijepa, gospodine potpredsjedniče.